U 2010. godini, kad se sjećamo 65 godina od pobjede nad fašizmom i kraja Drugog svjetskog rata, u Sloveniji se, kao i kod vas i u drugim državama, također još uvijek suočavamo sa ostacima prošlostima, sa posljedicama borbi i djelovanja iz kojih su na našim prostorima ostala brojna, prikrivena, masovna grobišta. Istraživanjem grobišta vojnika i civila iz Drugog svjetskog rata i odmah nakon njegovog završetka bavim se već nekoliko godina. Prije svega interesiraju me prikrivena grobišta. Dakle, ona koja nisu smjela postojati, ona koja su trebala ostati skrivena i nepoznata javnosti. I nekadašnje tajne službe, OZNA, UDBA i njihove nasljednice besramno su sa ovih mjesta tjerala i rođake žrtava nekadašnjih zločina. U posljednje nekoliko godina imao sam mogućnost voditi projekte identiranja i sondiranja prikrivenih grobišta i uspjelo nam je popisati više od 500 grobišta. Barbara u Hudoj Jami mi smo evidentirali kao prikriveno grobište već među prvima. U 2002. godini i zato je upisano pod tekućim brojem 4. Ali dokumenata o pomoću nije bilo. Samo su ljudi znali pripovjedovati da postoje dva vertikalna rova, te da se u njima nalaze više od 2000 žrtava, Slovenaca i Hrvata, vojnika i civila. Po našem tadašnjem mišljenju, ocjena je broja žrtava bila pretjerana, ali dostup do rovova koji bi nam dozvolio i podrobnu pretragu nije bio moguć. Poslije otprilike 300 metara naišli smo u rovu na prvu pregradu. To je tada bio za nas kraj puta i kraj našeg rada. I za istraživanje Hude Jame, koje se dogodila prije godinu dana, bilo je prije toga ključnih nekoliko momenata. Na prvom mjestu bila je velika zainteresiranost opštine i njezinih stanovnika Slovenske Bistrice i otkriće 431 žrtve u dva skloništa tamo u 2001. godini. To je da pače i omogućilo početak ozbiljnog evidentiranja prikrivenih grobišta na razini država. I naprijed, u godini 2006. počelo je prvi put i istraživanje miniranog kraškog ponora Konfin 1 na Kočevskom, iz kojeg su jamari iznijeli posmrtne ostatke 88 lica, među njima i 26 pripadnika hrvatskih oružanih snaga. I ti ostaci koji su bili izneseni sada čekaju da se države dogovore na koji način da se sahrane ili ostaci predaju srodnicima. I naredna stepenica, godinu dana, znači u 2007. godini, potvrdilo se da je protitenkovski rov u Teznom kod Maribora u dužini 940 metara pun žrtava. Vi već znate da se u 1999. godini, kad se pravio autoput i samo 70 metara trase, iznijelo 1179 žrtava. Ali tada se nije istraživalo u kom obimu je rov upotrebljen kao grobište. Zato sad možemo, kad smo sondirali i pronašli cijelu dužinu i trasu grobišta, sad možemo po nekom matematičkom izračunu pretpostavljati da se nalazi u rovu otprilike 15.000 mrtvaca, pa bi zbog toga Tezenska Dubrava, Tezanska šuma, najvjerojatnije mogla biti i najmasovnije grobište u tom dijelu Europe, a pogotovo najmasovnije grobište Hrvata u historiji. I ako smo u Slovenskoj komisiji za rješavanje pitanja prikrivenih grobišta
koji je predsjedovao Jože Dežman, uzmogli toliko hrabrosti da je državni aparat na naš pritisak prešao sa riječi na djela, pa smo počeli istraživati i ovjerovati prikrivena grobišta na terenu, još uvijek nismo vjerovali da ćemo moći pretražiti kojeg od rudnika koji su u 1945. godini bili pretvoreni u gubilišta i grobišta. Ipak smo pokušali i odlučili pretražiti rovove u rudniku u Hudoj Jami. Poslije obavljenih najnužnijih birokratskih postupka 24. srpnja 2008. godine okupili smo se ispred ulaza u rudnik, rudnički spasioci, rudari, kriminalisti, tehničari, predsjednik vladne komisije, vođa služba za vojne grobišta i sam kao vođa sondaža. Prvi zadatak rudara bio je probijanje prve pregrade, a zatim još trojice pregrada koje su navodno spriječavale pristup rovovima i žrtvama u njima. Uskoro je uslijedilo razočarenje. Pošto su spasioci poslije probijanja prve pregrade naišli na rov prepun jalovine, nasutog materijala. Radovi su bili prekinuti, ali već poslije nekoliko tjedana radnici su počeli sa ručnim kopanjem i točkom premještati materijal u sporedne rovove. Svakog dana očistili smo 2,5 metra dužine i pri tome naišli na još 11 različitih pregrada. U svakom smo se nadali da ćemo i za nje napokon naići prijelaz do rovova, pa se u tom strahu pitali šta ćemo naći. Što može biti toliko grozno da je trebalo ovako sakriti najdeblju pregradu od ilovače, armiranog betona i opeke, prebili smo u veljači. Njezina je debelina bila skoro 5 metara. To nas je uvjerilo da smo na putu koji će nas prije ili kasnije dovesti do žrtva. Uz svako probijanje pregrade čekali smo u sporednim rovovima da su spasioci poslije bušenja izmjerili koncentraciju prisutnih plinova i pitali se kakav je čovjek odlučio zakopati i sakriti žrtve iza nekoliko stotina kubičnih metara jalovine, opeke, betona, željeza. Rov je bio začepljen potpuno sistematski, pa je sve spominjalo kao nagradnju nekog atomskog skloništa. Sad znamo da su životni sokovi nesretnih žrtava pronicali kroz strop, zbog čega su rudari poslije likvidacije morali još dodatno betonom zaštititi potporni zid od opeke koji se nalazio 100 metara ispod niže od postojećeg barbarine krova. I to sve zbog toga da zločin ne bi došao u javnost. Riječ je nanijela i na različito odazivanje državnih vrhova na otkrića masovnih zločina. Uspoređivali smo Srebrenicu i prikrivena grobišta u Sloveniji. Kod Srebrenice naša su stajališta jasna i jedinstvena. Zločin je zločin, unatoč tome što ga dio srpske politike zagovara i upravdava velikosrpskom idejom. Ali, nažalost, u smetišta, pretvorena gubilišta, zabetonirani rudnici, zasuti i zagađeni kraški ponori u kojima leže čovječi ostaci, to nisu prošlost. Oni su realnost uz koju si svaka do sada demokratičko izbrana vlast zatisku. Prečesto možemo čuti da su žrtve sigurno bile krive ako su ih pobili. Prečesto možemo čuti i da su u prikrivenim grobištima nalaze izdajnici i suradnici okupatora koju su smrt zaslužili. Takva su pojednostavljenja neprihvatljiva iz više razloga, a prije svega zbog toga što okrivni i grijeju ne mogu suditi ubojice.
Kriv je onaj kome se sudi i kome se krivda dokaže. Većini žrtava u prikrivenim grobištima nikad nije bilo suđeno. Većinu žrtava pobili su poslije formalnog završetka rata u Sloveniji, dakle poslije 15. svibnja 45. kada bi oružje već trebalo utihnuti i kada bi trebale početi važiti ženevske konvencije koje posve jasno određuju ponašanje prema vojnim zatočenicima. Ali požuda pobjede i požuda osvete posve su savladale nove vladare koji su svojim ratnim protivnicima, pa i nekim koji to nikad nisu ni bili, ali kod njih njima smetalo nešto drugo, za nekoliko tjedna uzeli život. Nestali su među 10.000, kao da ih nikada nije ni bilo. Za njima se u onim svibanjskim i lipanjskim danima 45. godine izgubio svaki trag. Iza žrtva nisu ostale ni sudske odluke, ni dokumenti iz kojih bi se moglo razbrati kako su proživljavali posljedne dane. Iza njih nisu ostali ni grobovi. Prosto su nestali. Nestali su kao fizička lica i kao pojedinci sa svojim imenom i prezimenom. Ostali su samo u sjećanju rođaka za koje je bilo najbolje da se o nestalima uopće nisu raspitivali. 3. ožujka 2009. godine, skoro 8 mjeseci posle ukrajanja pregrada koje su nas dijelili u žrtava, konačno smo se suočili sa njima. Našli smo se ispred ogromne bijele mase kojoj nije bilo kraja. Našli smo se ispred mase još neistrulih mrtvaca. Pobili su ih u rovu i zabetonirali. Kad smo se sagnuli, sa grozom smo ustanovili da ono nisu prazne i suhe kosti kakve ostaju iza čovječka poslije 65 godina. Tamo su ležali mrtvaci na kojima je još bila odjeća, još smo mogli vidjeti njihovu kosu, nokte, kožu i ušice. Bili su zagotovo zalijepljeni jedan na drugoga, kao nekom zajedničkom krču. Zbog nedostatka zraka mrtvaci nisu istrimili. Toga što smo vidjeli, prosto nismo znali imenovati. Zavladao je muk i u našim mislima bio samo zločin. I u medijima se više obvijesti da smo pronašli masovno grobišto, zapanjivale fotografije koje smo napravili u trenutku suočena sa tom bijelom masom. Bolje od riječi su govorili o tome da su ovo ostaci barbarske okrutnosti. Vijest o zločinu pročila se u svijetu, naravno i Hrvatskoj, jer se znalo da su vjerovatno u tom grobištu i Hrvati. Vijenac je položila do tada potpredsjednica vlade Jadranka Kosor i ministar unutrašnjih poslova. Rat u rovu ugledao je hrvatski državni odvjetnik. Vijenac položili su i organizatori današnjeg kongresa. Ali tišina koju je izazvao šok nije bilo dugotrajna. Uskoro se sve počelo politizirati. U žrtvama skoro nije bilo više ni riječi. Ali za vrijeme takvih polemika i šutnje, radovi u Hudoj jami nastavili su se. Preuzeo ih je istražni sudac i radnici Instituta za sudsku medicinu nabrojali su u horizontalnom rovu 427 muških posmrtnih ostatka. Kriminalisti su našli nekoliko osoba koji su surađivali kod ubijanja u rovu i ljudi su počeli donositi nove informacije. Kada smo prvih 427 žrtava iznijeli iz rova, mogli smo nastaviti i u vertikalnom jašku. Znali smo da ćemo naići na žrtve, pošto smo već na stjenama okna uočili dijelove kose. Stanje žrtava koje smo pronašli bilo je slično u onome u horizontalnom rovu. Sve na leševima moglo se još prepoznati. Ali istražni sudac tada je odredio iznošenje posmrtnih ostatka samo od 5 metara dubine. I na tim 5 metarama pronašli smo 346 žrtava, a okno duboko je 48 metara. Prema matematičkim izračunima smrt je samo u ovom rudničkom oknu mogla naći 3000 ljudi. Ali ovaj put ovdje nisu bili samo muškarci.
Među kostima nalazile su se i duge pletene kite. Stručnjaci su potvrdili da su u pregledanom materijalu iz rudničkog okna pronašli 10% žeta. Onda, kad smo išli do drugog jaška, istraga bila je zaustavljena. Prekid je trajao skoraj 9 mjeseci. I kad su se radovi u rovu u travnju nastavili, bilo je na 20 metara onda ustanovljeno da u drugom oknu nema žrtava. I tada, to je bilo prije 10 dana, istražni sudac istragu je obustavio. I sad na kraju, u jednoj godini od kada smo pronašli i kada smo se suočili sa zločinom u Hudoj jami, vide se i sve posljedice tog otkrića. Bila je ova Huda jama prehoda. Zašto? Zbog toga što su se radovi na prikrivenim grobištima skoro potpuno zaustavljeni. Evidentiranje, sondiranje, više se ne izvodi i upute u smjernice, izvještaji ignoriraju i nadam se da će ovaj prekid rada biti što kraći. Kod radne komisije za rješavanje pitanja prikrivenih grobišta saznali smo da u prijedlogu proračuna za ovu i narednu godinu nema ni eura. Zbog toga smo političare upozorili na njihovu dvoličnost i za dan mrtvih. Zatim se u Hudoj jami namijenjena skromna sredstva, ali tek za ovu godinu. Ali ono što treba da uradi Slovenija i Hrvatska zajedno je odgovoriti na pitanja. Sad kad znamo otprilike o broju žrtava, prvo, da li će se sve žrtve iznositi iz rova ili ne? Do sada, kao što sam rekao, žrtve su iznesene tek iz dubine 5 metara, a ostale je još najmanje 2500 žrtava u ukupnoj dubini 48 metara. Ako pak padne odluka izvršne vlasti da se žrtve neće iznositi, onda treba barem obezbijediti da se priprema ili utvrdi konstrukcija koja bi otklonila opasnost zagušavanja i kako bi neka iduća generacija bila u stanju da iznosi sve žrtve. A treće, kamo sa žrtvama? Da li ćemo one žrtve koje su do sada bile iznesene, koje već godinu dana čekaju da se ih smjesti u neku kosnicu, u rudnik, ili ćemo obezvrijediti pokop na nekoj grobnoj livadi van rudnika i tako omogućiti srodnicima da dođu i zapale svijeću? Nadam se ovom drugom. Zato pozivam državne organe Slovenije i Hrvatske da se što prije dogovore o tom pitanju, jer nemamo odgovora izvršnih vlasti koja odlučuje šta će uraditi i šta neće. Mi koji radimo u komisiji možemo samo da predlažemo, upozoravamo, kritikujemo i naravno, ako nas hoće i pozove, pomognemo radu. Ali bojim se da će za neko vrijeme svidići ruke od Hude jame. I neistražena Huda jama uvijek će otvarati pitanja i omogućavati špekulacije i manipulacije i za time uvijek ostati Huda. Jer za godinu dan ili dvije drvene konstrukcije koje omogućavaju varen pristup propast će i postati tako pouzdane da će upotrijebiti ih kao razlog za zabranu gibanja u rudniku. I na kraju, možda se suviše pitam kako je to moglo da ova neistina ili ove žrtve, da u njima nismo mogli da govorimo 45 godina. A ja mislim da šutnja o zločinu i sakrivenost grobova koja je djelovala skoro 45 godina u totalitarnom sistemu, treba da se pitamo i po tome. Zašto posle 20 godina demokracije nismo znali uraditi nešto više i zašto ne napređuje naša primarna civilizacijska dužnost, a to je da sve žrtve treba da imaju svoje grobe. Hvala vam.